Dobro vam jutro iz Priminog salona. Sa mnom su jutros Mija i Ana. Dobro vam jutro. I govorimo o novitetima u blagovonskom namještaju. Ana, prvo ćemo pitati vas što je najvažnije ponuditi kupcu. Prepoznali smo želju kupca da samostalno sudjeluje u oblikovanju svog doma. Naše nove kolekcije obiluju namještajem za uređenje bilo koje prostorije doma, a jednostavnim odabirom materijala, boja i elemenata tog namještaja u stvari svatko može postati dizajner svog interijera. Hvala vam. Kad smo već spomenuli nove kolekcije, moramo spomenuti i koji je to najnoviji namještaj u Prima salonima. Princip modularnosti odlučili smo primijeniti i na blagovaonice. Tako kupcu omogućujemo da sam kombinira i namještaj za blagovaonicu koji mora biti funkcionalan i udoban. Pripremili smo novi sistem stolova i stolica gdje birate svoje elemente i stvarate ono što odgovara vašem stilu i vašim potrebama. Možete li nam pojasniti što podrazumijeva takav sustav stolaca? Znači, sustav stolaca Mondo, Vivo i Lago, koji je dobio naziv prema obliku sjedišta, nudimo u dvije kvalitete, to jest udobnosti sjedenja. Ono što je klasično i već standardno je sjedište u kombinaciji spužve, a ono što je novo je džepičasta jezgra. Pojasnite nam malo ovu džepičastu jezgru u sjedištu. Džepičasta jezgra do sada je bila rezervirana samo za naše madrace i udobne garniture za sjedenje. Mi smo odlučili tu džepičastu jezgru primijeniti i u sjedištima naših blagovonskih stolica. Odlikuje to što su to male opruge manjeg promjera, smještene svaka u svoj džepić, izuzetno su prilagodljive i udobne za sjedenje. A što još možemo birati unutar ovakvog sustava? Pa evo, najbolje možda da vam pokažem na primjeru, pa na ovim stolicama na kojima upravo sjedimo. Znači, kada ste izabrali želite li sjedište od džepičaste jezgre ili od spužve, to bi bilo najbolje da dođete u stvari u naš salon da isprobate što vam najbolje odgovara. Tada možete birati želite li stolicu bez rukonaslona, sa rukonaslonom. Znači, birate postolje koje može biti drveno kao što je ovdje ili metalno i na kraju birate tkanine. Znači, pripremili smo vam veliki izbor tkanina. Evo da pokažem, možda u različitim bojama, pa ako želite, znači možete upotpuniti svoj dom i urediti ga u stilu koji vama odgovara. Sjajno, vratimo se mi za sada ponovo na naše stolice jer tako ih najbolje isprobavamo. A Ana će nam za kraj reći dakle kakve nas pogodnosti ponovno očekuju u Primi. Danas obilježavamo još jednu primamljivu srijedu. Sve posjetitelje Prima salona i web shopa očekuje 40% uštede na spavaće sobe, klizne i zaokretne ormare te predsoblja. Hvala vam na razgovoru, a vi, dragi gledatelji, iskoristite navedene pogodnosti u svim Priminim salonima.